Velika spavača soba, padovi, trovanje, požar, struja, vatreno oružje, davljenje i gušenje, loše vrijeme. Padovi u velikoj spavačoj sobi. Instalirajte izvor svjetlosti da ne padnete kada ustajete tokom noći. Pokupite stvari sa poda svako večer prije spavanja. Mnogi od nas osjećaju vrtoglavicu poslije spavanja. Sjedite na rub kreveta nekoliko sekundi da biste smanjili mogućnost pada. Držite telefon na dohvat ruke kako biste mogli pozvati pomoć ako padnete. Sprečavanje padova u velikoj spavačoj sobi. Tepisi su također uzročnici padova. Tepisi bi trebali biti sa donje strane neklizajući ili pričvršćeni za pod ljepljivom trakom. Bezbjednost od trovanja u spavačoj sobi. Lijekovi i sredstva za ličnu higijenu mogu biti otrovni za ljude i kućne ljubimce. Vodite računa da ove produkte ostavite na sigurno mjesto i da ih ne pomiješate prilikom upotrebe. Obezbjeđenje spavače sobe od požara. Svaka soba u kući ima dva izlaza koja mogu poslužiti kao spas od požara. Vodite računa da se vrata i prozori lako otvaraju. Sekunde znače mnogo prilikom bijega od požara. Uvijek spavajte sa zatvorenim vratima. Vrata će vas zaštititi od dima i vatre u slučaju požara u vašem domu. Testirajte alarm za dim najmanje jednom mjesečno. Zamijenite baterije na proljeće i jesen kada mijenjate vrijeme na vašim satovima. Pušenje je najveći uzročnik požara u kućama. Ako je pušenje dozvoljeno u vašoj kući, koristite duboke pepeljare napravljene od čvrstog materijala za bacanje pikavaca i pepela. Ne dozvolite pušenje u krevetu. Svijeće su također uzročnici požara u kući. Postavite ih podalje od drugih zapaljivih sredstava, kao i izvan domašaja djece. Upalite svijeće samo ako je neko u sobi i ako je budan. Grijalice trebaju biti na posebnom mjestu. Vodite računa da su pomoćni uređaji za grijanje najmanje 1 metar udaljeni od svih zapaljivih sredstava. Uvijek ih isključite prije odlaska u krevet. Sigurnost od struje u spavačoj sobi. Zapamtite pravilo. Jedna utičnica, jedan utikač da biste spriječili opterećenje mreže. Kablovi ispod tepiha mogu se zguliti ili pregrijati. Nemojte stavljati kablove.